kazalište Sloge Buševec već 19 godina organizira Međunarodni dječji folklorni festival s namjerom da se i najmlađima pruži prilika za upoznavanje i druženje s vršnjacima iz drugih folklornih društava, a da pritom publici mogu predstaviti svoje uvježbane koreografije. Možemo biti ponosni da se od ove godine festival održavaju u našem gradu. Festival traje 3 dana. U petak su nam mali folkloraši predstavljali u Pušći, jučer u Buševcu, a danas ćete ih imati priliku pogledati i vi. Na festivalu iz godine u godinu sudjeluju folklorna društva iz raznih krajeva Hrvatske, ali i iz stranih država. Ove godine, osim naših folkloraša iz Hrvatske, moći ćete vidjeti i društva iz Poljske, Češke i Rumunjske. Domaćini, dječji folklorni ansambal Klub luda Petar Zrinski. Dječja skupina trenutno broji 50 djece. Prošle godine sudjelovali su na 29. festivalu Svijetoj djeci Gor u Novom Sonču u Poljskoj. Iako festival nije natjecateljskog karaktera, djeca i tamburaši osvojili su plaketu za zabavni karakter programa koji su izvodili, za glazbene instrumente kojima su naši tamburaši popratili koreografije, te za pjevanje djevojčica koje je jako pohvaljeno. Također u prošloj godini zablistali su i na županijskoj smotri folklora, te su izabrani među 3 najbolje dječja ansambla u županiji, te se time plasirali i na državni susret koji će se održati ove godine. Svoje plesne i pjevačko umjeće danas će nam predstaviti koreografijom pod nazivom Ja sam mala ruža. U pratnji tamburaškog sastava molimo podržite ih velikim pljeskom. Sestre Batulike strgale. Daj se plakati, ne te tuka. Ojde se s nami igrati. Koja ostane bez grančice, bez karice pusiti.
Sljedeći nam na scenu stižu naši gosti iz Poljske. Folklorni ansambl Male Splavi iz mjesta Manjovi. Skupina uključuje 60 djece od 5 do 16 godina. U radu grupe uvode se različiti programi, prigodni i običajni sadržaj vezani uz život kraja i njegovu tradiciju. Ponajprije vezan uz život nekadašnjeg sela Manjovi, koje je u potpunosti potopljeno pod površinom jezera. Grupa surađuje sa svim društvenim organizacijama, ne samo u svome selu, već i općini Korstin. Danas će nam se predstaviti tradicionalnim plesovima, pjesmama i glazbom iz regije Podhale. Od s ove strane. A vidiš.
Sljedeći nam dolaze gosti iz Češke, dječji folklorni ansambl Hadanek. Ova grupa nam dolazi iz istočne Češke iz grada između dvije etnografske regije koje se nalaze ispod najviših planina, u Češkoj Krkonoše. Hadanek predstavlja tradicionalni folklorni iz regije s tipičnim plesovima koji se vrte, obično u parovima uz izmjenu plesa i pjevanja na mjestu. Danas će se predstaviti pastirskim plesovima i igrama.
Sljedeći će nam se predstaviti gosti iz Rumunjske. Folklorni ansambl Bihorul. Osnovani su 1966. godine u gradu Oradea. Broje 70-ak plesača, djece i mladih. Ansambl je sudjelovao na brojnim međunarodnim festivalima u Europi, Africi, Aziji i Americi. Za sebe kažu da su plesna škola koja se trudi prenositi folklornu tradiciju s koljena na koljeno. Predstavit će nam 3 plesa iz regije Bihor.
Sljedeći nam na scenu stižu ogranak seljačke sloge Buševec, u dijelu od 1920. godine i danas ima 200 svakodnevno aktivnih članova u niz sekcija i grupa. Ponosni su i na svoju dramsku sekciju koja djeluje od 1923. godine, a većinu predstava izvode na domaćoj kazalištini. Organizatori su niza kulturnih događanja i manifestacija. 2021. godine sudjelovali su na najvećoj svjetskoj smotri folkloraša, 6. Ciofovoj svjetskoj folklorijadi, koja se održala u gradu Ufa u Republici Baškortostanu u Rusiji, gdje su imali čast predstavljati Republiku Hrvatsku među 40 grupa iz cijeloga svijeta. Brojne nagrade i sudjelovanja na festivalima potvrđuju da se njihov rad i očuvanje tradicije itekako isplati. Danas će nam predstaviti plesove Vukomerića iz Turopolja. Pozdravimo ih velikim pljeskom.
gosti iz Češke predstavit će nam još jednom koreografijom. Pjesme i plesovi podloža Krkanoša.
mališani iz Poljske koji će predstaviti još jedan ples njihovog područja. Thank you.
Vrgorački kraj obiluje mnoštvom igara i plesova koje su nekada naše mame i tate, bake i djedovi igrali i plesali i na taj način se družili. Očuvali su tradiciju te zahvaljujući njima naši mladi čuvari i čuvarice kulture i dalje mogu prenositi tradiciju na sljedeće naraštaje. Ode dole v Kurbaricu naziv je sljedeće igre Vrgovačkog kraja. Kurbarica je područje, dio Vrbovca na kojemu se često znale odigravati prava borba između dječaka dviju Vrgovačkih ulica, ali i mnoge igre u kojima su nesmetano u pjesmi i veselju provodili svoje dječje dane. Kako im je bilo u Kurbarici, prikazat će nam srednja i starija dječja skupina, pa pogledajmo.
Bliži nam se kraj programa, pa bismo pozvali sva društva da nam se pridruže ovdje na pozornici. Pozivamo i predsjednicu Hrvatskog kulturnog umjetničkog društva Petar Zrinski, Enu Francuz, da nam se pridruži. Prati s nekoliko riječi i podijeli priznanja društvima. Dobar dan svima. Ja bih se stvarno voljela zahvaliti našim dragim gostima i prijateljima, kako ih sada možemo nazvati, i vama posjetiteljima što ste došli i uveličali ovaj dan. Evo, ja sam sigurna da ste kroz nekoliko dana što su naši gosti ovdje, da su se stvorila mnoga prijateljstva koja ćemo mi rado njegovati kroz dalje suradnje. Pozdravimo male Manjovane, pozdravimo ih još jednom. Pozivamo djetski folklorni sabor Kadare iz Červenog Selca u Češkoj Republici. Pozdravimo ansambl Folklorik Bihoru iz Oradea u Rumunjskoj. Pozivamo i njihove domaćine, ogranak seljačke sloge iz Viševca. Sad ćemo predati riječ voditeljici poljske skupine. A ja ću probati biti prevoditelj, nemojte zamjeriti. U povodu jubileja 110 godina kulturnog djelovanja vašeg kolektiva Petar Zrinski želimo vam izraziti iskrene čestitke i za vaš lijepi rad na očuvanju kulture i tradicije vašeg kraja. Prenosite ove tradicije s kolena na koleno kao veliki miraz naših deča vaših od
spočeva. Želimo vam od svih srca još više jubileja, zadovoljstva i radosti iz umjetničkog rada, a u osobnom životu svako blagostanje i nepokolebljivu vjeru u snagu i važnost onoga što činite za svojegu lokalnu kulturu. Now I want to say a very, very thank you for Liliana and for all families which one blessed us. Ona bi se željela zahvaliti Ljiljani i svim domaćinima koji su ugostili grupu iz Poljske. That was beautiful time for us. And the kids are very happy. Thank you for Polish. Bilo im je jako lijepo ovdje, djeca su jako sretna i nadaju se daljnjoj suradnji. Small gift for her. And we have small gift for Liliana for her big work and her big heart. Imaju jedan mali dar za Ljiljanu, za njezin veliki, dugogodišnji rad i za njeno veliko srce. We would like to say for the president this one. Thank you very much. Žele se zahvaliti meni kao predsjedniku. We would like to say thank you for translator who is not here today, but he was very helpful. I žele se zahvaliti njihovom prevoditelju koji je bilo gore. Coming here. Dziękujemy moi kochani serdecznie. Dziękujemy gospodarzom za miłe przyjęcie. Hvala svima, želimo zahvaliti gazdama, to jest domaćinima za mili prijem. Przyjechaliśmy z Polski, która jeszcze nie jest w okresie wiosennym, dopiero się budzi do życia, a u was pełni wiosna, przepiękny kraj, przepiękni ludzie i zacna kultura. Došli smo iz Poljske u kojoj je još hladno, u kojoj još nije proljeće, a u ovoj lijepoj zemlji je proljeće i sunce i ljudi su lijepi i bogata je kultura. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy wszystkim organizatorom i oczywiście będziemy chcieli tu jeszcze raz przyjechać na pewno. Još jednom zahvaljujemo svim organizatorima i vama i nadamo se da ćemo se još jednom vidjeti. Jeszcze raz bardzo dziękuję za gościnne, zaproszone serce i po dzisiejszym festiwalu zapraszamy wszystkich naszych przyjaciół z Chorwackie Dzieci na lody. Još jednom zahvaljujemo za ljubazan prijem i pozivamo svu djecu domaćine na slavu. I u Poljsku. Ето на краю концерта обезкърбила
ja ću objaviti ovaj koncert i festival. Hvala vam svima što ste došli i što ste nas podržali. A naši izvođače molim da se polako slože, da na kraju svi zajedno zaplešemo još 3 koraka. Predložila bi i vama, ali čini mi se da ipak nemate mjesta. Ajmo, 3 koraka! Nastaviti do jutra, ali mislim da ćemo skinuti nožne i onda nastaviti. Ali, draga publiko, vi ste slobodni, a mi se idemo malo poslikati.